Drage gledateljice i gledatelji, evo ja sam dio generacije koja je odrasla u gradu i nije imala baš puno kontakta sa zemljom, nažalost. Ali ono što znam da bosiljak, biljka bosiljak, lagano počne cvasti već u svibnju. A ima još jedan bosiljak koji cvate u svibnju, a riječ je o Hrvatskom kulturnom, kulturno-prosvjetnom društvu Bosiljak iz Čučerja, a oni nam baš sada u svibnju nešto pripremaju. O čemu se radi, reći će nam moj današnji gost, predsjednik društva, Ante Kordun. Gospodine Kordun, dobro nam došli na Laudato televiziju. Hvala lijepa, pozdrav svim gledateljima i vama. Samo na početku, evo, da vidim jesam li dobro povezao. Ima li veze ime Bosiljak sa biljkom Bosiljak ili je neka druga pozadina ipak? Na neki način sigurno ima, ali priča je malo drukčija. Naime, u spomenici Bosiljka staroj više od 100 godina, učitelj Žugec, koji je osnovao Bosiljak 1896. godine, zapisao je da je došao iz Bosiljeva u Gorskom Kotaru, a profesor Drašković, koji je vodio poslije njega društvo, interesirao se kod tada živućih članova i svi su potvrdili da je Bosiljak zapravo dobio ime po Bosiljevu. Naravno, i Bosiljevo vjerojatno je u vezi sa biljkom Cvjetom Bosiljak, pa eto tako. Bosiljak još uvijek cvate i nakon 122 pune godine. Da, dakle, to je jedan vitalan stogodišnjak. Dakle, ima veliku tradiciju, jedinjuje čak 3 stoljeća. A kako je danas stanje sa društvom? Ukoliko vas ima, čime se sve bavite? Pa, društvo je sada, rekao bi, gotovo na vrhuncu svojih mogućnosti. Ima oko 170 aktivnih članova koji djeluju u 8 sekcija, 5 sekcija odraslih i 3 sekcije podmlatka. Svih generacija, svih profila i dobi. I dosta je teško vladati sa tako velikim ansamblom, pogotovo u besparici. A ja uvijek kažem da se i nedovoljno taj naš rad prizna tamo od onih koji bi to trebali, a to znači u području promicanja tradicijske kulture kojim se mi bavimo. Da. A, dakle, rekli ste da imate razne sekcije, ali ipak ste posebno poznati po folklornom tamburaškom dijelu. Da, naravno. Baza je folklorni program. Mi imamo 3 sekcije folkloraša, od onih najmanjih do veterana. Imamo mješoviti pjevački zbor, imamo 2 grupe tamburaški orkestar, kažu vrhunski tamburaški orkestar i podmladak. Imamo dramsku sekciju koja se bavi gotovo isključivo tradicijskim običajima, većinom u Prigorju i u Čučerju, od kojih je najpoznatiji poznata Čučerska svadba. To su običaj, pjesme, plesovi iz toga kraja, priređeni za scenu još prije više od 80 godina i s kojom društvo ima jako puno uspjeha, čak i u inozemstvu gdje ne razumiju jezik, ali vrlo brzo shvate o čemu se radi. Pripremljeno za scenu su običaj uskrsni, božićni, proštenje u Čučerju, i tako ima dosta toga čime se bavi dramska sekcija u kojoj su svi članovi društva, od najmanjih do najvećih, do najstarijih, svi imaju neke pripadajuće uloge u tom dijelu. Evo, bavite se očuvanjem i tradicije, i tradicijske, i folklorne baštine. Koliko je danas teško mlade ljude zainteresirati za folklor i općenito, dakle? To je jedna posebna priča. Mi imamo pomalo sreću. Čučer je ipak malo izdvojeno. Iako je to uže područje grada Zagreba, četvrt Gornja Dubrava, ali zbog konfiguracije terena i svega ostalog, nešto je malo udaljenije od naših prijatelja iz Šestina, Gračana, pa i Markuševca. I kako zadržati, kakve treba biti jaki motivi, grad im pruža, rekao bi, svašta. I što treba i što ne treba, i trebate imati odličnu organizaciju i jake motive da tu djecu zadržite, da se bave onim čime se bavi društvo. Nažalost, mnogi nisu ni svjesni
kako značajnu i veliku ulogu Bosiljak vrši na tom području. Mi zapravo, osim škole, crkve i društva, u kulturnom smislu, u čitavom dijelu Gornja Dubrava, praktički nemate ništa drugo. I radimo to, svi kažu da je to sjajno, da je to, ja mislim, a imamo i dokaze za to. U tom dijelu Zagrebačkog Prigorja već odavna, možda 30 godina, 50 godina, ne bi bilo više ni tradicijskih običaja, ni narodne nošnje, ni pjesme, da nije našeg i sličnih društava koji su čuvari i vrše promidžbu te tradicijske kulture. E sada i roditelji često puta nemaju sluha, a da ne kažem oni čija je to dužnost. Pa vrlo rijetko ćete na nacionalnoj televiziji negdje vidjeti, mi bi se mogli pohvaliti sa puno uspjeha na velikim međunarodnim festivalima, ne samo mi, ima i drugi. Vidjet ćete Lado, vidjet ćete tu i tamo negdje nekoga, ali to je negdje u zapečku, bar ja tako mislim da bi tome trebalo posvetiti daleko, daleko veću pažnju. Jer smo mi ambasadori, kako su nam rekli negdje vani, citirat ću, samo dva navrata sam čuo od vrlo visokih funkcionera i ministra kulture, da su rekli: više ste vi napravili za Hrvatsku nego svi vaši ambasadori. Doslovno sam tako to čuo. Eto, pa iz toga izvuć pouku. Folklorna društva su na neki način čuvari identiteta i baština. Ako se to izgubi, onda se izgubi nešto vrlo bitno iz naroda. Evo, nadam se da će to prepoznati oni koji to trebaju prepoznati. Spominjete vaše nastupe van Hrvatske. Vjerujem da je i ovaj Međunarodni festival folklora i tambure plod i tih nekih suradnji i vaših nastupa van Hrvatske. Točno. Motivirani smo bili, to je već pomalo tradicija, to je šesti uzastopni, kažu, vrlo uspješan folklorni festival ili smotra, kako hoćete, na kojem svake godine sudjeluje nekoliko poznatih domaćih folklornih ansambla i nekoliko odličnih folklornih grupa iz inozemstva. To su mahom naši prijatelji. Mi svake godine smo na nekom od velikih međunarodnih festivala i ponekad ste i dužni ugostiti nekoga. Ne? Djelomično to, pa povezano sa Danom škole u Čučerju, koja slavi u isto to vrijeme svoju godišnicu. I onda smo, a pomanjkanjem takvih događaja za, što bi se reklo, širu publiku, mi svugdje više nastupamo nego u Čučerju. Jednostavno, nemate ni prave prilike, ni pravog mjesta gdje bi privukli tako veliki broj gledatelja. I onda smo osmislili i jednu takvu manifestaciju za sve pomalo, ali da ostane gotovo isključivo u tradicijskom, folklornom, tamburaškom stilu, ne uplićući tu nekakve novo komponirane, kako bi se reklo, danas popularne folk predstave. I eto, dolaze nam ove godine prijatelji iz Njemačke, Italije, sa Sicilije, jedno vrhunsko društvo iz Milaca na Siciliji, gdje smo mi bili dva puta. Dolazi nam grupa Dias Korak iz Offenbacha u Njemačkoj. To jesu većinom, ali ne u potpunosti, djeca naših iseljenika, omladina, jedno odlično društvo. Zatim folklorna skupina Sava Kranj, jedno od najboljih slovenskih sastava. I dolaze nam iz Čunova društvo kod Bratislave. Oni su sastavni dio Bratislave. Tamo je nekad to bilo mjesto isključivo hrvatsko. Sad su pol i pol pomalo asimilirani, ali mi smo česti gosti u Čunovu, pa oni dolaze k nama. Od domaćih ansambla izdvojit ću folklorni ansambl dr. Ivan Ivančan, Zagrebački folklorni ansambl, možda najbolji ili jedan od najboljih. Zatim odličan ansambl Rugvica, prijatelje Kulturno-umjetničko društvo iz Gradišta u Slavoniji. I to je to. Svako će dati svoj dio programa.
koji traje u pravilu od šest sati poslije podne. Dakle, traje dva dana, petak i subotu. Radi se o 11. svibnju i 12. svibnju i početak je uvijek u 18 sati. U petak je akcenat na danu škole i na dječjim folklornim grupama, a nakon što oni završe svoj dio programa, nastupaju poznati tamburaški sastavi. Tu su predvoditelji u petak Gazde, a u subotu Slavonske Lole nakon tog nastupa. Tako da će i za tu publiku koja voli taj dio i takav način zabave i glazbe naći se ponešto. Biće tu i još neki tamburaški sastavi, sastavi Čunovski bečari sad ili nikad, tamburaški sastav Skoro frajeri. I ono što mi je zanimljivo, ti tamburaški sastavi uvijek imaju te frajerske, bečarske naslove. To su najsamouvjereniji glazbenici. To su, mislim, promovirali prije svega naši Slavonci, a onda to ide. Najljepši, najbolji, najovi. Ali, evo. Ali nisu samo oni lijepi, kaže naslov festivala, lijepe moje čučer je zelene. Evo, tako to jedan Dalmatinac čita. I imat će sada prigodu i ne samo Hrvati, nego evo i gosti iz drugih država vidjeti koliko je lijepe čučer je zelene. Rekli ste, pročitao sam da je festival humanitarnog karaktera. O čemu se radi? Festival je humanitarnog karaktera. Mi doprinos, odnosno ostatak ako bude, to je isto uvijek upitno, nešto novaca prikupimo od prodaje suvenira i nekih pića, donacija, već kako to ima bila. I tombola, vidio sam. Ima i tombola, ima dobrih ljudi koji to podržavaju. I onda ostatak sredstava podijelimo, najveći dio zapravo doniramo osnovnoj školi Čučerje. Prošle godine smo im, mislim da smo kupili pet računala. Ove godine ne znam šta se dogodili. I onda u našoj sredini za prošle godine je ostatak sredstava doniran župnom Caritasu. Ove godine uvijek imate nažalost ima dosta ljudi koji su vrlo, vrlo skromni, rekao bi siromašni, i kojima treba pomoć. Ove godine razgovor je, jednome je izgorila kuća, pa bi onda sirotinja, sad dok njima pomogne neka šira zajednica i ovo ono, oni bi morali, mi ćemo sa svoje strane doprinos, odnosno sredstva od tombole, a mislim da će nešto biti, pa ćemo evo donirati u tu svrhu i tako. Svaka će, evo, baš je lijepo da se cijela zajednica na neki način ujedini oko ovog dvodnevnog festivala, i škola, i dobročinstvo, i glazba, i pjesma. Škola, evo. I evo, ide se u subotu. Svi ansambli idu u povorci u vrlo blizu mjesnu crkvu. Obavi se prigodna molitva. Župnik blagoslovi nas i festival i tako, zaželi se najbolje. Tako da mogu reći, nisam iznenađen, ja to znam, ali rijetko se gdje može naći simbioza, ta gdje je suradnja sa mjesnom školom, ravnateljicom škole, župnikom i svim organizacijama na terenu, gdje je tako dobra i uspješna kao kod nas, i zato to i uspijeva. Tamo gdje se to ne može složiti, tu ne možete ni očekivati neka uspjeh. I ljudi su to prepoznali tako tijekom dva dana, do sad je tako bilo. Nadam se, očekujem i ove godine, prema skromnoj procjeni u dva dana bude oko 5000 posjetitelja. Na svakom od ovih festivala je bilo. Čak i kad je bila kiša, ispostavilo se da je to... Pa neka tako bude i ove godine. Evo, gospodine Kordun, hvala vam što ste nam predstavili ovaj festival. Želimo vam još puno ovakvih međunarodnih festivala i uspješnih nastupa u Hrvatskoj i diljem svijeta. I neka brodi sigurno vaše društvo prema četvrtom stoljeću postojanja. Evo, to hvala, je naša vam, hvala vam najljepša, hvala vama i puno uspjeha Laudato televiziji i vama osobno. Zahvaljujem što ste nam pružili priliku da se, evo, predstavimo ovdje. Od srca hvala. Evo, dragi gledatelji, svi koji se nađete u blizini Čučerja 11. i 12. svibnja uvečer od 18 sati,
svratite na festival folklora i tambure, zapjevajte, zaplešite, uživajte u divnom kulturnom programu koji za vas priprema kulturno-prosvjetno društvo Bosiljak. Evo neka začine te vaše dane. A nadam se da smo vam ovim kratkim razgovorom začinili posljednjih 15 minuta. Do sljedeće prigode, lijep pozdrav!